U današnjem makeoveru pokazat ćemo vam kako preurediti malu obiteljsku kupaonicu i stvoriti potpuno novi i funkcionalniji prostor. Sadašnje stanje više ne zadovoljava njihove potrebe, stoga krećemo na posao. Zahtjev klijenta je bio da umjesto kade stavimo tuš kabinu i načelom da sanitarije ostanu na istom mjestu. Kako bismo zadovoljili sve njihove želje, morat ćemo osigurati i više prostora za skladištenje i dobiti otmjeniji izgled kupaonskog prostora. Koristeći novitete na tržištu keramike i boljom organizacijom slobodnog prostora, prema želji obitelji, kadu smo zamijenili tuš kabinom, a pozicije ostalih sanitarija zadržavamo. Kako su nam klijenti dali slobodu pri izboru materijala, odlučili smo se na igru različitom keramikom i bojama. Stoga ćemo i na zidove postaviti keramiku raznovrsnih stilova, a kako bismo omogućili više prostora za kupaonske potrepštine, izradit ćemo i ormariće po mjeri. Nakon što su klijenti prihvatili prijedlog, odlazimo u Petrokov definirati ostatak potrebnih elemenata. Isprojektirali smo kupaonicu cijelu s ovim 4D pločicama, osim što na pod nam dolazi Carrara kamen, to je takva keramika. Dakle, na cijeli jedan zid nam dolazi ova plava, koja je u stvari složena kao francuski vez. Dakle, imamo ovu 4D varijantu u bijeloj boji. I htjela bih svakako da pogledamo još zajedno kanalicu, te tuš kabinu i sve ostale stvari koje možemo. Idemo pogledati. Budući da će prostor za tuširanje zauzeti cijelu dužinu kupaonice, tražimo vrlo jednostavnu i nenametljivu tuš kabinu. Koristeći TC kanalicu, tuš ćemo napraviti u razini poda. Nakon što smo odabrali sve potrebno za opremanje kupaonice, počinjemo s rušenjem. Evo, tu smo da provjerimo nešto u mivonik. Mm-hmm. Znači, ostaje na staroj poziciji, isto kao i školjka. Dobro. I ovaj dio ti je ovako ovdje označen da ti dolazi keramika, složit ćemo riblju kost. Dobro. Ti zovi ako ti šta ne bude jasno i rasvjetu si se označio ovdje sve. Dobro, to sam okay. Naznačio sve. Da, to je to. Sve prema ovom kako je nacrtano. Okay. Ajde, vidimo se poslije. Zid na koji ćemo postaviti ogledalo i umivaonik s ormarićem po mjeri prekrićemo plavom keramikom, dok ćemo tuš kabinu obložiti efektnim 4D pločicama. Nova keramika je postavljena i kupaonica već izgleda znatno drukčije. Mislimo na sve detalje, pa tako i kanalica mora odgovarati dizajnu nove kupaonice. Kako bi se bolje uklopila, odabrali smo TC kanalicu elegantne crne boje. Vrijeme je i za ostale elemente. Kako bismo postavili ogledalo, važno je odrediti finalnu poziciju u odnosu prema umivaoniku. Sada možemo montirati i ormarić. Preostaje nam tek postaviti slavine i vrata tuš kabine kako bismo prešli na omiljeni dio pri uređenju interijera. Pogađate koji. Na kraju svakog uređenja potrebno je dodati nekoliko završnih detalja, poput ovog cvijeća iz Ira Komerca, koje će se odlično uklopiti uz ovo prekrasno ogledalo koje smo izradili po mjeri. Ovim primjerom želimo vam pokazati da pri uređenju kupaonskih prostora možete biti jedinstveni. Bitno je ne suzdržavati se od igre s bojama i materijalima, jer i u tom slučaju možete postići elegantan izgled, a potreban vam je tek poneki ukras kako biste ga naglasili. Kupaonice nisu prostori koji trpe na kupljanje stvari, stoga je svakako bitno naglasiti njihovu praktičnost. Zamjenom stare kade tuš kabinom naglasili smo veličinu same kupaonice. Osim što smo vizualno povećali kupaonicu, učinili smo je praktičnijim. Na oba zida smo smjestili ormariće za odlaganje stvari, veš mašinu smo stavili u drugi plan, a po cijeloj dužini ovog zida smo smjestili ormariće za odlaganje potrepština. Uređujete li kupaonicu, razmislite o izradi namještaja po mjeri i odabiru kvalitetnih sanitarija i keramike. Ona će sasvim sigurno još dugo biti prostorija u kojoj počinjete dan. A zar ga ne biste voljeli započeti baš u ovakvom prostoru?